svetosti, visoko preosvećena i preosvećena gospodo arhijereji, predstavnici državne vlasti i diplomatskog kora, časni oci, monasi i monahinje, draga djeco, braćo i sestre u Hristu Gospodu, da zablagodarimo najprije Bogu na njegovome daru i ovome Božjemu danu u koji nas je prizvao i prigrlio i koji nas je udostojio da se susretnemo danas u ovom svetome domu proslavljajući Boga pod krstom ljubavi čiji je vječiti obraz, uzor i primjer bio i ostao sam Hristos. Blagodarim našoj svetoj sabornoj apostolskoj crkvi, koja je dio svete zajednice utemeljene na istom Hristu Gospodu, istoj vjeri u njega, istom krštenju, jednodušno sabrana oko svetog imena njegovoga, obasjana vječnom svjetlošću svetoga lika njegovoga, prizvana da vrlinama i pričešćem tijela i krvi njegove uzraste u bezmjernu mjeru rasta visine njegove. S velikom radošću blagodarim patrijarhu srpskome Porfiriju i ših ruku primam ovaj arhijerejski žezal kao simbol duhovne vlasti u upravljanju povjerene mi eparhije Budivljansko-Nikšićke i molitveno prizivam svu punoću crkve Hristove, časne mitropolite i episkope pravoslavne, predrago mi monaštvo i sveštenstvo, vjernike, laike, roditelje moje, Milinka i Dragicu, braću i sestre, djecu, vjerni narod i sve ljude dobre volje, duhovnu, sinovsku i bratsku pomoć ištem i ljubavlju vas cjelivam. U ovom trenutku želim reći, molite se za mene kako bih još više ljubio Gospoda. Molite se za mene kako bih vas, povjereni mi narod, ljubio još više. Molite se jedni za druge i nosimo bremena jedni drugi kako bi nas Gospod uvijek poznao kao svoje. U crkvi je svako djelo saborno djelo i svi smo odgovorni za sve i svi su prizvani u zajednicu svetih da budu svjedoci i nosioci vječne svjetlosti i istine Božije. Čovjek obnovljen u Kristu živi u svojoj vjeri i crkvi i nikada nije sam. To zajedništvo koje nam biva darovano ne proteže se samo na naše savremenike, nego i na one koji su mu prethodili, koji će ga slijediti, jer čovjek u Hristu uključuje se u zajedništvo vjernika koje nadilazi granice prostora i vremena, ovozemaljskoga života i smrti. Odlaskom naših velikih crkvenih otaca, mitropolita Amfilohija, vladike Atanasija, patrijarha srpskog Irineja, koji su došavši da isprate brata svoga, spremili se da za njim pođu. Mi smo ljubljena i blagoslovena čeda, jer smo u životima naših staraca vidjeli i spoznali živu ljubav Božiju na djelu, njihovu za nas i njihovu međusobnu. Vidjeli smo šta znači živjeti Hrista, pouzdati se u Hrista, biti poslušan do smrti, vjerovati, ljubiti, svjedočiti smisao i objavu vaskrsenja Hristovoga. I posljednje koje je i prvo, imati ljubav prema bližnjem i ljubav prema Bogu svome. Njihov odnos s Bogom govori i pjeva ljepše nego li bismo mi mogli tu ljubav riječima obujmiti. Da, naša crkva je živa
i to je čudesno iskustvo koje osjećamo i koje nas sabira i rukovodi. Kada imate na umu i u srcu ovakve učitelje i kada vam na ovome svetom mjestu prethodi njegovo visoko preosveštenstvo mitropolit Joanikije, čije djelo kao svjetlost svijetli u tami i obasjava dvije decenije ovo tvrdo uporište vitezova vjere i slobode, nadahnjujući svojim episkopskim djelanjem kulturni i duhovni život eparhije i obnovivši i podigavši više od 60 svetinja, crkava i manastira, pod jurisdikcijom episkopije Budimljansko-Nikšićke danas se nalazi nešto malo više od polovine ukupne teritorije Crne Gore sa opštinama Andrijevica, Berane, Bijelo Polje, Žabljak, Mojkovac, Nikšić, Plav, Plužine, Rožaj i Šarnik, gdje živi bezmalo 40% stanovništva Crne Gore. Moja sveta dužnost i obaveza je da produžim sveto i svjetlo djelo svojih prethodnika, propovjedajući istu vjeru, svjedočeći istu svjetlost i vodeći ljude ka spoznaji Boga i života u punoći, sa ovog istog trona, jednog pastira i jednog stada više od 800 godina. Jedini program koji smijem danas da iznesem pred vas jeste da u mjeri u kojoj budem kadar, sve što u meni čini ličnoga čovjeka bude pokoreno vaskrslom Gospodu Isusu, te da me po milosti i ljubavi svojoj On vodi i upravlja, privodeći me neprestano sebi i putovodeći organskom jedinstvu crkve i spasenju čitavoga svijeta. Vrtoglav je uzlet nad oblake, a kamoli na vrhunac hijerarhije koja dopire do nebesa, kako je lijepo rekao vladika Danilo Krstić. I dok đakon blagovijesti da se svijetli svjetlost tvoja pred ljudima, da vide dobra djela tvoja i proslavljaju Oca našega koji je na nebesima, priziva me u znanje da se prvenstvo episkopskog zvanja plaća služenjem i ovaj žezal od suvoga zlata koji danas primam upravo je krst koji nam je suđeno nositi. Sve se ovo događa dok se vozviženje časnoga krsta sa jutra ozaruje nad nama i u nama koji stojimo u podnožju nogu gospodnjih na krstu pobodenom u srce zemlje i mjesta gdje se čovjek osvećuje dotičući se samoga Boga, a preko čovjeka osvećuje se i cijel svijet. Krst zasija ka na gori sunce i sav narod na noge ustade, časnome se krstu pokloniše. Podizati krst i pjevati o Hristovoj pobjedi znači vjerovati u raspetoga Hrista. Vjerovati da je krst znak svepotresnog i svejedinstvenog poraza koji postaje pobjeda i svepobjedno slavlje upravo i samo zato što je i bio poraz koji smo kao takav prihvatili. I ono što liči na negaciju čovjeka i svijeta postaje najdublja afirmacija, potvrda čovjeka i svijeta. U tome se sastoji ludost i tajna krsta. To je najveći paradoks u istoriji. To je sila i mudrost Božja da se kroz nemoć pobjedi, da se kroz smirenje uzdigne, da se kroz siromaštvo obogati, kako kaže sveti Grigorije Palama. Vrijeme u kojem je živio sveti Sava i djelo koje je donio zauvijek je presudilo novim kvalitetom i smjelim zaokretom u istoriji srpskoga naroda. Crkva je postala čvrsti sasud u kome je narod mogao uzrastati i ostvarivati
vječna hrišćanska duhovna načela i u hrišćanskom duhu izgrađivati sebe i podizati se do naroda Božijega. Sobom provjereno svjedočanstvo da je ljepše postati čovjek nego postati kralj, od Svetoga Save nasljedovao je i proiznosio duhovnom genezom vladika Rade, vladajući među sokolovima, kako veli sveti vladika Nikolaj, u duhu i dijelu sinovljen svom stricu i svecu, Petru prvom Petroviću Njegošu na putu pokajanja, preobraženja i oboženja, ka novom Jerusalimu, novom nebu i novoj zemlji, na putu kroz kojega i nasljednici postasmo još u ovome životu. U srpskom narodu se Božijim promislom i ljubavlju Božijom rodio krstovaskrsni etos, koji je kroz crkvu očuvan i koji je iznio naš narod kroz vjekovno ropstvo, stradanje i smrt. Krsnovaskrsna svijest za pravoslavne hrišćane predstavlja prihvatanje krsta i izraz je pokornosti i ljubavi prema Bogu. U pravoslavnoj crkvi askeza nikad nije sama sebi cilj, već uvijek sredstvo za sticanje blagodati Duha Svetoga, istinske ljubavi prema Bogu i čovjeku. Konačno krstovaskrsno opredjeljenje je sveto stanje duha, glad i žeđ za carstvom, pouzdanje da je Hristos život. To je narodna mudrost koja izrasta iz moralnog kodeksa i motiva viteških predaka, ugrađenih u krstovaskrsnu misao opredjeljenja cara Lazara, koja se vjekovima s majčinim mlijekom uliva u srpski narod, pitajući i podižući istinski slobodne ljude i vitezove spremne da izdrže sve nedaće i opstanu u nemilosti i nepravdi istorije. Ovaj splet naslijeđenih vrijednosti prisutan u cijelom našem narodu najjače je i najduže posvjedočen i proživljen narodom Crne Gore i Brda, opredjeljenih carstvu duha, kome vidljivo nije prvo i svekoliko, već ono koje proizilazi iz nevidljivoga. Podražavanje i oživljavanje krstovaskrsnoga duhovnoga obrasca prenosi se s koljena na koljeno kroz pjesme o precima, svetiteljima, carevima i junacima, o krstu časnom i slobodi zlatnoj, prema kojima se Crnogorci upravljaju i dostoje, riješeni da sačuvaju čast i ne prihvate ropstvo. Neganuvši se vjekovima nad sobom, otrgnuli su sami sebe svijetu živeći po planinskom kršu i gudurama, ali svijetlih umova i umivenih duša, sve u cilju i radi očuvanja slobode bez koje kao ptice bez neba živjeti ne mogu. I namjesto da išeznu ispunjali su se i prosijavali punoćom i životom svijeta, jer što je mračnija noć, to su svjetlije zvijezde. Njihova krstovaskrsna svijest je potpuno i duboko ukorijenjena vertikala, lišena materijalnog i zemaljskog u korist duhovnog i nebeskog, visoko razvijorena vrlinom nad nizinom samoljublja i grijeha, sobom opisujući dušespasonosni krst od lavovske snage i orlovske slobode. Najmudriji junak kosovske misli, Njegoš, znao je da izgrađivanje države i institucija ne smije da ugrozi krstovaskrsno opredjeljenje na kojem su se ondašnji Crnogorci podizali, snažili i opstajali na putu izgradnje društva i uspinjanja na putu progresa. Crkva, kako onda, tako i danas,
može samo doprinijeti čuvajući i njegujući u narodu plemenito i viteško unutrašnje ustrojstvo kao čvrsti temelj na kom stoji i kuća i zajednica. Jer čuvajući dušu biva sačuvano i dato sve drugo. Otuda s pravom pjeva crkveni pjesnik, preko krsta zasjaše nam svi darovi. Crkva u sebi nosi budućnost svijeta i svakome od nas pokazuje put prema budućnosti, pridodajući snagu koja ujedinjuje društvo i kulturu kojima pripada. Jer kao što Hristos, koji je vječni posrednik spasenja, nije ostao u crkvenoj prošlosti, tako je i crkva stalni i trajni odraz Hristove prisutnosti kroz sve vjekove u životu naroda. I kada govorimo o krstovaskrsnoj svijesti koja je naše pretke pozlatila, mi danas vidimo i osjećamo njihovu moralnu i duhovnu superiornost i silu. A sjećati se i biti nije isto kao što put ka dole i put ka gore nikad nije isti. I ne treba pritom tražiti samo prošlo u sadašnjem, nego i sadašnje u prošlom. Riječ identitet ima moralno i duhovno značenje, kao što ga ima i nacija za koju vele da je duša duhovni princip. U tom smislu, da bi se savladala svaka, pa i današnja duhovna kriza, povratak izvornoj duhovnosti naših predaka i pravim hrišćanskim i nacionalnim vrijednostima je provjereni put na kom je pravoslavlje jedina stijena u bijesnom moru otpadništva i nihilizma, kamen temeljac narodnog svejedinstva i izvor spasenja. Krstovaskrsni etos je iznio naše pretke kroz Cilu i Haribdu i donio ih u novi vijek, sačuvane i spremne za život i veliki svijet. Okrilatio ih je nad istorijskim bezdanima koji su se otvarali pod njima i nosio ih u naručju punom ljubavi privijenih na srcu Majke Božije. Krstovaskrsni etos je svijest o pripadanju narodu Božijem, svijest o svojim potencijalima i dobrom vjetru koji puni naša jedra na pučinama ovoga svijeta. On je savjet i utjeha, majčino brižno pitanje i očinsko glasno čutanje. On je duhovni štit na kom je ugravirano ko smo, šta smo, dakle smo i kuda idemo. Svaki čovjek koji istinski voli ljude i kome su svi ljudi braća, zapitanje nad tajnom i smislom stradanja čovjeka na ovome svijetu. I što dublje ulazimo u tajnu bogopoznanja i dišemo prostorom slobode, sve se jasnije osvjetljava put pred nama i vidimo jasno dvije iste riječi koje se samo različito pišu, krst i ljubav. Sve što postoji dar je ljubavi. Polazna i posljednja tačka hrišćanske vjere je ljubav, jer jedino ljubav nikad ne prestaje. Ljubiti znači dati narodu svome istinsko dobro, hranu istine Božije, riječi Božije, hranu prisutnosti živoga Boga koji nam se daruje na svetoj liturgiji. Evanđeljska poruka uvijek je savremena i univerzalna. Upućena je i namijenjena svim ljudima i svakoj epohi. Ona ruši nacionalne okvire i otvara pristup svima koji žele pripadati Božjemu narodu. Ništa ne može zamijeniti integrativnu ulogu vjere koja nas usavršava, oslobađa i otvara za svijet i ljubav prema ljudima i cjelokupnoj tvorevini Božjoj. Sloboda je uvijek šansa da budemo bolji,
I danas je jasno da čovjek, oslobodivši se Boga, nije postao slobodniji, već je postao robom drugih moći koje su skrivene, ali stvarne. I ne zaboravimo veličinu i snagu jedne zemlje i jednog njenog naroda, ne čine brojnost populacije ili zemaljskog prostora koji obuhvata, već veličina i snaga duha koji u tom narodu obitava. S ovog mjesta danas svima upućujem poziv na jedinstvo, jer svi smo podjednako potrebni, svi smo zajedno i jedno, svi smo dio plana Božijega i djeca Božija i svi smo prizvani da vrlinama i pričešćem tijela i krvi Hristove neprestano uzrastamo. Gradimo mir i podižimo krst ljubavi najprije u sebi, jer gradeći mir u sebi, istinski ćemo ga graditi i oko sebe. Neka bi dao Bog ljubavi beskrajne, da uvijek ostavljamo obmane i sujete ovoga svijeta na krstu vaskrsnom i polazimo vođeni tajanstvenim pamćenjem srca i duše do očevoga doma i radosti nepomućene. Hvala ovom svetom saboru na molitvama, a Gospodu Isusu Hristu, zajedno sa njegovim Ocem i Duhom Svetim, kao uzdarje prinosim svoju ljubav na krstu za sva izobilna dobročinstva i ljubav neopisivu kojom nas je blagoslovio. I neka svijetli svjetlost naša pred ljudima, da bi oni, gledajući dobra djela naša, proslavili trosunčanoga Boga koji je na nebesima Oca i Sina i Svetoga Duha. Daj Bože, amin.